Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate emisiju Poteštat. Naš večerašnji gost je načelnik općine Klis, gospodin Jako Vetma. Ja vam želim dobro večer i dobrodošli u naš studio. Dobro večer, hvala na pozivu, evo lijep pozdrav svim gledateljima. Gospodine Vetma, na samom početku često zapravo govorimo o Klisu. Klis je jedan nezaobilazni pojam splitskog okružja, splitskog područja, dakle, metropolitanskog. Klis često spominjemo kao vrata, Splita vrata Dalmacije, ali Klis je takako ima svoju osobnost i on je zapravo nešto što na neki način, možda u nekim stvarima, bi nas u podacima mogao i začuditi, neke i zadiviti. Naime, tek nedavno, ja, iako se bavim dugo vremena s ovim poslom, sam doznao od vas da je Klis teritorijalno čak dvostruko veći od Splita. Je li tome tako? Je, to je tako i to je s jedne strane dobro, jer imamo veliki prostor koji možemo koristiti u razne namjene. S druge strane je iznimno teško upravljati takvom općinom gdje imate 14 naselja na ogromnoj površini i gdje svako naselje traži investiciju jednog ukupnog proračuna godišnjeg općine Klis i nije baš lagano za upravljati. Ono što svi vide je tvrđava i dva naselja oko tvrđave, međutim to su samo dva od 14. Velika je općina, ali evo, borimo se i mislim da radimo za sad dobar posao. Kada govorimo o 14 naselja, to je velik posao. Dakle, ona nisu skoncentrirana na jednom manjem prostoru. Zapravo, naselja su vrlo disperzirana. Mi smo svojedobno i putovali po tim naseljima i zaista ima se što vidjeti. Što biste danas izdvojili, evo recimo s obzirom na period prije 5 ili prije 10 godina, u kolikoj mjeri ovako na prvu je život upravo u tim naseljima, pa čak i onim najudaljenijim, napredovao, postao bolji, postao kvalitetni, pogotovo kada je infrastruktura u pitanju? Pa da, ljudi najviše i vide infrastrukturu i to je ono možda što je najopipljivije, najvidljivije. Samim time mnogi se odlučuju za upravo takva ulaganja kako bi eto, ljudi bili zadovoljni. Međutim, mi smo osim infrastrukture napravili niz drugih stvari vezanih za život stanovnika. Naime, takvih 14 naselja, svako od njih ima određene specifičnosti. Mi, nažalost, imamo još 5% naših stanovnika koji nemaju vodu, Vučevica i jedan manji dio Klisa, dakle Bašići. A s druge strane, na drugim mjestima radimo kanalizaciju. U samoj Zagori radimo nerazvrstane ceste, u Klisu obnavljamo tvrđavu, tako da su to različite komponente našeg posla. Ali život u ovih 5-6 godina mislim da je puno bolji u odnosu na prije. Riješili smo mnoge stvari koje su stanovnici Klisa i cijele općine Klis čekali godinama od ulaza u sam centar Klisa, od kompletne izmjene rasvijete, danas imamo LED rasvijetu na cijelom području općine Klis, do nerazvrstanih cesta, dakle kilometara i kilometara asfaltiranih cesta, do ulaganja u domove kulture, u udruge, u socijalna pitanja. Naprimjer, evo, nedavno smo, zahvaljujući tvrtki Promet Split, napokon vratili cijelu našu Zagoru u taj zonski sustav prometovanja. Tako da sve su to nekakvi segmenti male slike mozaika, a mozaik je zapravo kvalitetan život na području općine Klis. Ono što mi inzistiramo je ta suradnja s mjesnim odborima. I evo, nedavno smo imali 17.3. provedene izbore za mjesne odbore i sad ćemo krenuti kvalitetno određivati taj posao. Dakle, želim da ono što se odlučuje u pojedinom naselju, da to općina Klis provodi, da nije to nikakva moja ili nečija ideja što će se raditi, ne znam, u Prugovu, nego da to taj mjesni odbor odlučuje i da mi onda po tome se ponašamo. Ukupno gledajući, naš proračun je u 5-6 godina narastao sa 13 milijuna kuna na 30 i sad je to puno lakše, puno jednostavnije upravljati. Početne godine su bile izrazito teške, danas je to puno bolje, puno lakše i u suradnike koje ja imam nije nikakav problem. Kada govorimo o proračunu, na čemu zapravo temeljite proračun? Što je ono što čini proračun tako konstruirani, ajmo to prije svega reći? Pa mi imamo nekakav izvorni proračun od 13 milijuna kuna. S tim proračunom mi možemo životariti, održavati postojeće stanje i ne ulagati ništa. To je taj jedan dio koji je i za vrtiće, i za javni prijevoz, i za sva ova davanja koja općina Klis svake godine ima. Sve ono ostalo mi na neki način zaradimo. Dakle, u prošloj godini radilo se
i o tvrđavi Klis, koja je došla sa 0 na 3,5 miliona kuna. Ove godine očekujemo preko 5 miliona kuna. Zatim imovina. Dakle, mi smo u zadnjih 5 godina uknjižili toliko zemljišta da mogu reći idućih 5 mandata neće biti financijskih problema u općini Klis. I prodajom te imovine također punimo proračun. Radi se dosta novih kuća, zgrada, dakle komunalni doprinos kao jedna vrst dodatnog prihoda i komunalna naknada koja je stalni prihod. Međutim, u posljednje vrijeme smo je podigli i imali smo razloga za to jer su se povećale investicije u komunalnu infrastrukturu i to je nekakav ukupni proračun. Ono što ostaje je porez na dohodak, ono što se izdvaja iz plaća građana. Međutim, ukupan taj porez na dohodak koji građani izdvajaju za općinu Klis mi vraćamo natrag kroz vrtiće, promet, udruge, sve ono što građanima treba. Kada govorimo zapravo o samoj općini, vi na neki način posebnu pozornost u ovoj sada fazi, dakle u ovom momentu, na samom početku smo to onako ukratko spomenuli, sada bih htio da malo to šire apsolviramo, posvećujete Zagori, znači svom zagorskom dijelu općine. Možete li mi malo sada šire definiranije reći što je to, zašto baš koncentracija na Zagoru i što je to što unaprijeđete u Zagori konkretno? Dakle, zagorski dio općine Klis je 5/6 našeg područja i to je ogromno područje. Od Vučevice, svi znaju, evo izlaz autoputa je budući tunel, do Niskog Brštanova, pa onda Prugovo, Konjsko, Bročanac, Dugobabe, Korušce. Dakle, to je 8 prekrasnih naselja koje je desetljećima na neki način bio zanemaren, marginaliziran. Nakon Drugog svjetskog rata ljudi su se iseljavali, selili u Split, dolazili ovdje u Kaštela, recimo, pronalazili svoj život tu i iseljavala se Zagora kompletno. Samim time i općina Klis je imala sve manje i manje stanovnika. Moj prethodnik je zapravo krenuo u veće investicije na području Zagore po pitanju vodovoda i svih onih osnovnih životnih stvari koje su potrebne na takvom području. A onda je mene dočekao ovaj posao cesta, rasvjete i svega onoga što Zagori treba. Naime, često se Dalmatinska Zagora spominje kao područje koje je dosta ugroženo i to zaista jest tako. Dakle, mi smo imali prije 5 godina otprilike gašenje ambulanti na području Zagore. Vi kad izgasite ambulantu, kad izgasite školu, kad ne uređujete ta područja, normalno da će ljudi seliti, traži sebi bolji život. Međutim, sad se polako te stvari mijenjaju i vraćaju. Iako je to nepregledno područje, mi naime imamo na samom području općine Klis 5 župa, jedna je Kliška, ostale 4 su u Zagori, crkava nebrojeno, dakle same infrastrukture koliko god želite, jedan dio Zagore u Šibensko-kninskoj nadbiskupiji, ne znam, škola u Brštanovu je pod osnovnom školom Muć, dakle to je toliko kompleksno pitanje, ali ipak kroz mnoge investicije od igrališta do tih mjesnih domova, do ovih osnovnih životnih stvari, autobusnih stanica, pokušavamo riješiti za sve one koji trebaju. Također, ono što je bitno je pomoći mladima. Mi smo naime jedna od rijetkih općina koja svim studentima ima ih između 70 i 80 svake godine, dodjeljujemo stipendije pa čak i nekim učenicima. Tako da mislim da ukupan zbroj tih aktivnosti ipak nudi mogućnost na području Zagore da se ostvari dobar život. Naime, u europskim okvirima 20 minuta od drugog najvećeg grada u državi je vrlo blizu, tako i na području naše Zagore. Ja se nadam da evo i ovaj projekt Splitsko-dalmatinske županije tunela kroz Kozjak, koji također ulazi s područja naše općine, da će donijeti toj Zagori još veći prosperitet, da će donijeti njoj veću blizinu Splitu i da će, siguran sam, u budućnosti postati atraktivna. I za kraj, vezano za Zagoru, dakle, Dalmatinska Zagora kao turistička destinacija gdje općina Klis sudjeluje u kreiranju te destinacije je 2018. dobila nagradu za najbolju ruralnu destinaciju godine. U konačnici, je li primjećujete trend povratka, odnosno zaustavljanja, odlaska stanovništva i možda čak i povratka? Je li to primjetno, pogotovo sad s obzirom na ovaj infrastrukturni pomak o kojem ste govorili? Je, kako ne. Dakle, mi smo po informacijama Državnog zavoda za statistiku 2017. godine prvi put ostvarili kao općina
prirodni prirast. Klis nikad nije bio u problemu jer ima dosta mladih obitelji, doseljavaju se ljudi. Međutim, na području Zagore bi se događao taj minus. 2017. godine prvi put se dogodio plus i mi namjeravamo u tom smjeru ići dalje. Pripremamo evo, za sljedeću sjednicu vijeća koja će biti u srijedu, 9. svibnja. Pripremamo i tu odluku za zemljišta za mlade obitelji. Dakle, mi želimo kao općina Klis ponuditi mladim obiteljima po vrlo povoljnim uvjetima zemljište. A kad vi kao mladi bračni par dobijete zemlju po vrlo povoljnim uvjetima, kad vas oslobodimo komunalnog doprinosa za plaćanje tog objekta, onda možete vrlo lako riješiti svoje stambeno pitanje, što u okolici općine Klis baš i nije moguće. Da, spomenuli ste i općinsko vijeće, uskoro je sjednica. Možemo li očekivati nekakve važnije teme? Pa uvijek su važne teme, od onih najmanjih vezanih za komunalni red ili udruge ili izvješća određena. Tako, mislim, općinsko vijeće, evo, već 6 godina njime predsjedava Josip Didović i prošli put je, što mislim da se jedini put dogodio u općini Klis, izabran jednoglasno. 9 od 13 vijećnika ima HDZ i onda je kao jedan HNS, jedan SDP i 2 Mostova vijećnika. Međutim, to su sve ljudi iz naše općine koje mi znamo, koje mi poznajemo, s kojima se družimo, s kojima smo odrasli i koji, ukoliko imaju bolji prijedlog ili ukoliko pokažu da određene prijedloge bolje mogu obrazložiti i dalje odraditi, onda mi to prihvatimo. Dakle, često su te odluke vrlo često jednoglasne i mislim da je atmosfera puno bolja nego što je bila nekad davno. Mi ne radimo na podjelama, radimo u zbližavanju ljudi i u argumentiranoj raspravi pokušavamo naći rješenja za naše stanovnike. Nije jednostavno jer često svak gleda iz svoje perspektive, svoje ulice, svog naselja. Međutim, u konačnici svi vijećnici su za to da se u općini Klis ide naprijed i nema politikanstva i na tome sam im zahvalan. Naravno, teško je ugoditi svakome. Da. Jer naravno nemate milijarda u proračunu, imate 30 milijuna, koliko god to nekome zvučalo puno, to je zapravo skromno i to su vrlo skromna sredstva s obzirom, opet ponavljam, na veličinu općine, na 14 naselja, na kilometre koje morate pokriti sa raznolikom infrastrukturom. Unutar toga trudite se podignuti kvalitetu života, ali normalno da mladi ljudi neće biti negdje ako nemaju posla. Iako je to jedan u zagorskom dijelu poglavito ruralan kraj, bez obzira na njegove karakteristike, upravo te karakteristike mogu poslužiti kao njegova prednost u razvoju turizma. Turizam je nešto što postaje, gledajući Klis, jel? Danas je njegovu razvoju perspektivu zapravo jedna od njegovih glavnih alata u razvoju. Koji su zapravo dosadašnji turistički rezultati, kako izgleda taj rast, u čemu je tajna? Ja znam da ćemo se orijentirati samo poglavito ili većim dijelom na tvrđava, ali sigurno nije samo tvrđava, nego kompletno zapravo jedan način razmišljanja. Pa, turizam je izvrsna gospodarska grana, bez obzira što u medijima često izlaze različita mišljenja pojedinih ljudi koji pronalaze sve ono loše što turizam donosi. Međutim, našoj općini je turizam donio mnogo dobra. S jedne strane, donio općini Klis povećanje prihoda kroz prihod od ulaznice na tvrđavu Klis. S druge strane, donosi ljudima koji se bave iznajmljivanjem. S treće strane, i građevinski sektor profitira kroz uređenje apartmana, okućnica, izgradnju kuća za odmor. Tako da mislim da je to jedna gospodarska djelatnost koja ima u sebi multiplicirajući faktor i koja nas zapravo gura naprijed. Rezultati, evo, da se vratim samo na prošlu godinu, dakle, nagrada za najbolju ruralnu destinaciju godine, a tvrđava Klis je dobila 3. nagradu za kulturnu atrakciju godine na danima hrvatskog turizma u Hvaru. A što se tiče 2019. mi smo na nekakvih 60%. Dakle, 60% porasta noćenja, 60% do sada porasta broja dolazaka i 60% povećanje broja posjetitelja na tvrđavi Klis. U financijskom smislu i ljudima i nama kao onima koji uprihoduju od tvrđave Klis, to su ogromna sredstva i to je nešto na što trebamo biti ponosni. Mislim da možemo, s obzirom da se radi o takvom području, još puno rasti
i nećemo imati gužve, nećemo imati problem suživota lokalnog stanovništva i posjetitelja ili turista, mislim da je nama tek ovo početak priče. Kada govorimo o samoj tvrđavi, interesantno je vidjeti je u različitim godišnjim dobima, evo sada kada je lijepo vrijeme još pogotovo, stvarno gostiju i turista sa svih strana, Amerikanaca, Kanađana, iz evropskih zemalja, Koreanaca, Kineza, svi se pentraju gore, da. Svi žele doći gore, svi kažu wow. Koje su vaše reakcije? Što primate? Što piše u knjizi dojmova vaših gosti? Baš me interesuje, jer ja sam ih malo onako slušao, svi ono, dođu gore ono kondicionirani, to je, ali svi kad pogledaju kažu wow. Je, ma dobro, tvrđava Klis ide jednim smjerom koji mi možemo pratiti. Dakle, nije jednostavno jednoj maloj općini upravljati takvim resursom. Takvim resursom. To je preteško i ponekad financijski prezahtjevno, ali ipak evo, uspijevamo, idemo manjim koracima, ali mislim da radimo na održivom razvoju i tvrđave Klis i našeg simbola. Počela je priča prije nekakvih 10 godina obnovom Kneževog dvora. To je dovršeno 2016. u 12. mjesec. Nakon toga i naš ovaj zahtjev za statusom grada. Htjeli smo zapravo pa i tvrđavu i Klis brendirati u smislu ishodišta hrvatske državnosti i da se čuje o nama na nacionalnoj razini. Nakon toga snimanje Game of Thronesa, dakle jedna HBO produkcija koja nam je donijela planetarnu nekakvu popularnost. I sve ove investicije koje radimo na tvrđavi Klis, dakle, upravo se sad radi kompletna rasvjeta tvrđave, iz europskih fondova smo dobili i ta sredstva. Pripremamo još jedan projekt sadržan od 4-5 aktivnosti, dakle, uklanjanje kompletne vegetacije na obzidima tvrđave, jednu modernu, novu ljetnu pozornicu na tvrđavi Klis i rekonstrukciju dvaju objekata, dakle, Topničke vojarne i malog kvartira. I kad se to uredi, a ja vjerujem da bi radovi mogli krenuti sljedeće godine, onda smo mi na konju. Mislim da je to što zbog pogleda, što zbog blizine Splita, ali i što zbog naših aktivnosti oko promidžbe i svega što radimo. Svega, mislim da je tvrđava Klis jedan dragulj koji moramo paziti, maziti, ali od nje imati u konačnici i koristi. Niz stvari koje mi danas sufinanciramo ljudima. Evo jedan primjer. Dakle, prije 4-5 godina općina Klis je ulagala godišnje 1 milijun kuna u vrtiće. Dakle, u sufinanciranje cijene vrtića za roditelje. Danas je ta cifra 2,5 puta veća. Dakle, 2,5 miliona kuna općina Klis danas sufinancira. To ne bi bilo moguće da nije tvrđave Klis. Nema šanse da bismo mi to mogli isfinancirati. I zato ja stalno inzistiram na toj priči oko tvrđave, jer mislim da se gore na njoj može dosta toga napraviti u korist općine Klis, a oko nje svi stanovnici, poduzetnici, svi oni koji žele nešto raditi oko tvrđave, nuditi određene usluge od ugostiteljskih do ostalih, mislim da svi možemo profitirati. Da, upravo ste rekli da je zapravo turizam kao takav u Klisu je multiplikativni faktor. Primijetili ste i sami da ljudi ulažu i u svoje objekte i tako dalje. Gradili se bazeni, recimo Imoćani su dosta po tom pitanju napravili. Imotski postaje nova Provansa. Tako je. Eto ga. Upravo zbog tog prostora koji nudi određenu širinu i gdje novih 30 kuća za odmor uopće ne interveniraju toliko u prostor ili u promet da bi nama to bio problem. I zato je porast toliki u Imotskom, zato toliki može biti porast i na području općine Klis. Oko 60 kuća za odmor mi trenutno imamo i mislim da je to još premala brojka, mislim da možemo rasti. S obzirom na mogućnosti koje možete pružiti. Infrastrukturu koju smo osigurali. Naravno, rekli ste da ste dobili prvu nagradu za ruralni turizam. Što je prevagnilo kad je ta nagrada u pitanju? Što mislite da je prevagnilo? Pa prevagnula je prije svega dobra priča grada Sinja, Vrlike, Vrgorca, općine Dugopolje, općine Klis, da ne bi samo zaboravio možda koga, i grada Trilja. Dakle, to su gradovi i općine koje čine tu Dalmatinsku Zagoru i išli smo s tim ciljem da predstavimo svoje potencijale. Evo, nedavno smo imali i udruženje kineskih novinara koji su došli u Klis i na području cijele Zagore gledali što mi to nudimo. Ono što se u Zagori nudi za razliku od drugih primorskih mjesta je taj ipak još uvijek autohtoni način života i autohtona ponuda svih onih koji se polako bave turizmom. Mislim da je to dugoročnije, mislim da ćemo imati još puno koristi i mislim da ćemo prerasti unutrašnjost Istre
koju smo gledali toliko unaprijed. Dakle, gledali smo ih kao nekakve idole, ali mi mislim da možemo biti bolji i da ćemo uskoro biti bolji. A ova nagrada to pokazuje. Isto tako je interesantna vaša angažiranost, dakle vas kao općine, u Hrvatskoj udruzi povijesnih gradova. O čemu se konkretno radi i koja je zapravo uloga vas kao općine Klisu u Hrvatskoj udruzi povijesnih gradova? Dobro, hrvatska kulturna baština je dugo vremena bila marginalizirana. Tek 90. godina nakon rata kreće se s obnovom. Trebali smo pronaći svoj identitet pa obnoviti tu kulturnu baštinu, pa je onda polako stavljati u funkciju. A evo, prošli tjedan imali smo i konferenciju u Dubrovniku gdje smo govorili zapravo o održivosti. Dakle, da taj pojam održivosti koji uključuje suživot lokalnog stanovništva i posjetitelja, sve većeg broja posjetitelja, da definiramo i da pronađemo mjere i aktivnosti koje možemo dalje graditi i kao država i kao svaki pojedini grad, odnosno članica. I nakon te obnove 90. godina, pa i onda 2000. krenula je inicijativa grada Dubrovnika da se osnuje Hrvatska udruga povijesnih gradova. Gospodin Vlahušić, bivši gradonačelnik Dubrovnika, je bio prvi predsjednik. Nakon toga sam od 2016. ja. I dobra je stvar to što mnogo toga možemo naučiti kroz te konferencije, kroz rad, evo po cijeloj Europi, imamo niz seminara, radionica, kvalitetnih konferencija gdje možemo pronaći primjere dobre prakse i primijeniti ih u Hrvatskoj. Ono što, za što se zalažemo iznimno je da kulturnom baštinom treba upravljati lokalna samouprava. Dakle, nitko nije zainteresiraniji za tvrđavu Klis od općine Klis. I ne može biti. Ni jedna ustanova, ni jedna regionalna samouprava, a pogotovo ne centralna država, ne može biti toliko zainteresirana za nešto s čim mi živimo cijeli život. I mislim da bi u tom smjeru trebala ići nekakav zakonodavni okvir koji će to predvidjeti. I imamo potom dobri primjera od Šibenika do Zadra, Dubrovnika. Dakle, sve su to dobri primjeri koji se danas događaju i od kojih gradovi imaju dosta koristi. Dakle, sama pojava vas kao općine unutar Hrvatske udruge povijesnih gradova, malo prije ono što ste rekli, na neki način vas inklinira prema pravcu da općina preraste jednog dana, eventualno i u grad. Ako se ne varam. Da, mi ćemo ove godine... Je li to zapravo ambiciozno ili je to zapravo realnost? Ma nije ambiciozno. Takvih primjera imamo po cijeloj Europi. Ja sam o tome govorio od 2013. kad sam postao načelnik i govorit ću dok jednog dana ne završim s ovim poslom. Dakle, ako Republika Hrvatska ima jedno mjesto za cijeniti po pitanju svoje povijesti, po pitanju svog nastanka, po pitanju prvog spominjanja riječi Hrvat, Hrvatsko kraljevstvo, po pitanju svih vojskovođa, ratova, očuvanja našeg identiteta i svega, to je Klis. I toga se ne treba sramiti i to treba stalno isticati. I mi nemamo problem s tim. Dakle, tijekom ove godine će ići u saborsku proceduru taj zahtjev. Ja sam nedavno bio kod ministra uprave gospodina Kuščevića. I vidjet ćemo što se dogoditi. To nije problem više Klisa. Mi smo izrazili svoju inicijativu, županija nas je podržala. Vidjet ćemo što će odlučiti Hrvatski sabor. Ja sam uvjeren, nadam se da će biti razumijevanja. Dakle, mi ne želimo institucije, mi ne želimo zgrade, da pače čak ih prostornim planom i branimo, ali želimo da se istaknemo kao mjesto odakle je krenula cijela priča našeg naroda, naše države. I naša priča nije stara 70 godina, kao što se kroz medije stalno provlači posljednjih 70 godina. Naša priča je stara od stoljeća sedmog i kao tako je treba percipirati. Poštovani gledatelji, gledate emisiju Potešta. Naš večerašnji gost je Jako Vetma, načelnik općine Klis. Mi ćemo se malo odmoriti uz kratki EPP blok. Nakon toga smo ponovno u studiju. Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije usmjerava EU novac i veliki broj različitih projekata. Fondovi Europske unije iz dana u dan mijenjaju sliku Hrvatske i čine naše živote boljima. Ulaganjem u područja usmjerena na rast i razvoj gospodarstva, stvaranjem novih radnih mjesta, brojni i uspješni projekti postaju nositelji napretka i vidljivih promjena. Uvjerite se i vi kako EU fondovi mijenjaju Hrvatsku. Doznajte više na www.strukturnifondovi.hr.
Prijevoznici, obrtnici, poljoprivrednici, gume za vaše kamione, traktore i radne strojeve nudi vam povoljno. Ratar Osijek, dostava u 24 do 48 sati. Telefon 031 586 140. Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zaliscima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zaliske poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i sl. Može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je John za amortizaciju venskog stresa, koji spriječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. Posebno posebne točkice, prijatelji djece, žive u bajkovitom svijetu i baš poput nas, različite su, imaju svoje najbolje prijatelje i svoje prve ljubavi. A ono što je najvažnije, čuvaju naše zdravlje jer čiste naše prstiće, a to rade tako što se tope na našim rukama. 80% svih virusnih i bakterijskih infekata dolazi od nečistih ruku. Antibakterijski gel upotrijebiti pažljivo. Prije uporabe pročitati deklaraciju i podatke o pripravku. Čuvajmo zdravlje naše djece. Prevenirajmo bolesti. Znate li što skrivaju vrata do vas? Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije poziva vas na još jedne dane otvorenih vrata EU projekata od 9. do 19. svibnja. Pokucajte na njihova vrata i upoznajte ih, pridružite im se u raznim aktivnostima i saznajte sve o projektima koji mijenjaju Hrvatsku na bolje. Ove godine ministarstvo je osiguralo i dodatna događanja u Rijeci, Osijeku, Zagrebu i Splitu. Za više informacija pogledajte www.strukturnifondovi.hr. Poštovani gledatelji, za one koji su se naknadno uključili, gledate emisiju Potešteta, naš večerašnji gost Jako Vetma, načelnik općine Klis. Mi smo, gospodine Vetma, u prvom dijelu emisije se onako i bavili turizmom i općim informacijama i tako dalje. Idemo sada konkretno na novce i na konkretne radnje. Puno toga, evo malo prije smo govorili, zapravo imate intenciju postati grad i tako dalje. Čak i sad kad ste općina, napravili ste sustav tako i pokazali ste da zapravo niste jedinica lokalne samouprave koja se brine o uhljebništvu, nažalost ima takvih, već zapravo svi vi koji radite tu, pogotovo jedan dio koji je orijentiran na poduzetništvo, što ste sami rekli, za rad u mjesec dana da se pokriju plaće za narednih 5 godina. U čemu je tajna? O čemu se konkretno radi? To je jako poučno da čuju i oni koji nisu još o tome. Da, a mnogi su u međuvremenu postali. Dakle, mi smo to je dobro. Mi smo 2013. godine, dakle, završili s lokalnim izborima u početkom 6. mjeseca, a onda smo ušli u Europsku uniju. I službeno, dakle, 1.7. i to je bio datum kad smo mi trebali nešto napraviti i razmišljali smo dugoročno. Dakle, što napraviti, a da organizacijski možemo profitirati i da kroz fondove možemo pronaći svoje mjesto pod suncem. I onda smo odlučili na osnivanje poduzetničkog inkubatora Klis, koji u jednom dijelu pomaže poduzetnicima, a ono što nas zanima kao općinu je da radi projekte za općinu Klis.
Druga opcija je bila outsourcati te usluge, dakle tražiti agencije koje će nam raditi projekte. Mi smo se odlučili ipak za ovo. Smatrali smo da je puno bolje educirati ljude, zaposliti ih i da kroz europske fondove pokažu svoje znanje, htjenje, rad i na kraju mjerljive rezultate. I to se pokazalo ispravnim. Naime, mi smo danas u situaciji da imamo 4-5 osoba koje svakodnevno pišu projekte za općinu Klis i to je vrhunska stvar. Dakle, em što su vrlo vrijedni, imamo mladu direktoricu Milu Mihovilović koja vodi inkubator. Prošli direktor inkubatora bio Tonči Glavina, danas državni tajnik u Ministarstvu turizma. I to su ljudi koji su dosta aktivni, dosta ambiciozni i žele raditi dobre projekte. I onda s njima ništa nije problem. U suradnji s općinom Klis, dakle, i apliciramo i kasnije provodimo te projekte, a ono eventualno što nam treba za pomoć, to tražimo izvan općine Klis, ali to je jako rijetko. U svakom slučaju, inkubator je taj koji privlači sredstva, i to nisu samo sredstva Europske unije, pretpostavljam da su to i sredstva koja su... Tako, i nacionalna, županijska. Jer vi ste zapravo, da ne bude samo priča na Europskoj uniji, zapravo privukli dosta i tih sredstava s tih nivoa, znači tako, državnog nivoa i županijskog nivoa i tako dalje. Dakle, sve ukupno nastojati privući na sebe što je moguće više sredstava i realizirati. Kada govorimo o europskim fondovima, tu ste isto tako jako angažirani. Gdje vam je zapravo tu Europa najviše pomogla? Najčešće se govori kao male općine, pa one nisu u stanju ili ovo ili ono, ili nisu privukli ovamo. Vi ste privukli puno. Pa često nisu u stanju. To je zaista istina. Je li to, da, to sam htio pitati, je li to opravdanje ili to zapravo stvarno istina? A reći vam jedan projekt. Dakle, mi smo LED rasvjetu platili 1 milijun eura. U vrijeme kad je naš proračun bio 13 milijuna kuna. A 7,5 milijuna kuna je vrijednost LED rasvjete. To je nemoguće, dakle, ostvariti bez ili europskih fondova, a za ostatak određenih financijskih instrumenata poput kredita ili nečeg drugog. Jako je teško malim općinama koje nemaju financijskog kapaciteta povući puno sredstava. I nije lako. Jer onda kasnije ulazite u problem i sa završnim računom gdje se iskaže određeni minus i sa nabavom kao takvom. Dakle, ima tu niz procedura koje se moraju ispratiti i provesti ta sredstva. Dakle, evo mi, ovo što smo spominjali, dakle, rasvjetu na tvrđavi Klis, moramo platiti da bismo kasnije dobili i da bi nam bilo refundiran taj dio, a to baš svakome nije lako. Mislim da je dobra priča oko odluke Vlade Republike Hrvatske da općinama i gradovima vrati ovaj porez na dohodak. I tu su onda svi nekako pojačali svoj financijski kapacitet i mogu više povlačiti. Mislim da će to u budućnosti biti svega više. Što se tiče općine Klis, nama su dosta ti projekata, kako ste rekli, išli preko županije ili su išli preko nacionalnih, dakle, ministarstava, nekakvih nacionalnih programa, ali nama je sasvim svejedno. Dakle, nama je samo bitno da onaj projekt za koji se odlučimo, da ga provedemo, da dobijemo sredstva za njega, bila ona iz Europske unije, bila iz nacionalnih programa ili županijskih, i da u kompletu toj cijeloj sinergiji s ostalim institucijama da možemo osigurati našim stanovnicima bolji standard. Evo, reći ću vam jedan dobar projekt. Dakle, oko 4 milijuna kuna je vrijednost investicije bila ulaz u centar Klisa. To su stanovnici Klisa dugo očekivali. Dakle, Belimovača Megdan, ta cesta. I onda imate Županijsku upravu za ceste koja nam je pomogla. EVN kao privatni investitor plinovoda koji je pomogao. I Eko Kaštelanski zaljev. I općina Klis. Dakle, te 4 institucije trebali su uskladiti svoje dokumente, proračune, plan nabave, sve živo, da bismo mi to konačno u objedinjenoj javnoj nabavi proveli, izgradili, evo sad je to gotovo. Tako da, ono što je specifično za općinu Klis je što mi pokušavamo dobiti puno manjih projekata, a ne jedan veliki. I onda nas to dosta crpi i traži dosta rada, ali ipak, dakle, s tih 14 naselja želim da svi stanovnici osjete tu dobrobit europskih fondova, bilo kroz, ne znam, šumsku cestu koju smo radili, Brštanovo Nisko, 2 milijuna kuna, bilo kroz biciklističke staze, kroz Kliško polje, bilo kroz Erasmus programe ili sad ovaj program za želi od 5 milijuna kuna, bilo kroz rasvjetu tvrđave Klis ili obnovu Kneževog dvora, kroz niz cesta koje su izgrađene, ne znam, u Bročancu, dječjih igrališta, Bročanac, Klis Kosa,
Dakle, za udruge radimo projekte koje opet dobivaju sredstva gdje je opet lakše. I onda kad dobijemo ta sredstva, e, onda ova naša izvorna sredstva ostanu nama na raspolaganju i onda mi s njima možemo bolje upravljati opet na korist stanovnika. Malo prije smo spomenuli i državnog tajnika za turizam. Lijepo je vidjeti da iz jedne male, manje općine, manje sredine, ta sredina ima, može biti toliko potentna da zapravo njeni kadrovi mogu otići praktično i na vrh državne uprave. Vi ste tu sigurno u suradnji s gospodinom Glavinom napravili dosta i kada su u pitanju pomaci i u turističkoj infrastrukturi, jel tako? Što bi mogli istaknuti vi kao nešto što je danas također forte u turističkoj infrastrukturi? Mislim da imamo neku zanimljivu priču o nekom putu ili stazi. A, dobro, pa imamo staza biciklističkih dosta. Da. Prekrasna je jedna kroz Kliško polje, dakle to dosta ljudi je posjećuje, dosta ljudi dolazi i ono, vodopad i svašta nešto. Mi smo uredili uz pomoć i Ministarstva turizma i Hrvatske Rukuno turističke zajednice. Rukuno srca lipo izgleda. Je, je, ma odlično izgleda i ono, mislim da je to dobra priča. Sad ćemo je nastaviti, radimo treći dio, dakle dva dijela su napravljena, sad nastavljamo dalje. Ono što je možda još bitnije ova spomenuta cesta, šumska cesta koja je dovela put do prekrasnih bunara Rajčica u Niskom, gdje to je bilo nedostupno. Dakle, teško je bilo doći do tih prekrasnih bunara i sad smo na prijedlog Splitsko-dalmatinske županije krenuli s izradom novog projekta, spajajući bunare po Zagori u suradnji s Lećevicom, Prgometom, Primorskim Dolcem. I mislim da će i ta priča biti dobra. Što se tiče Tonča i njegovih ideja, dakle, mi kroz peti mjesec otvaramo interpretacijski centar KLIS. On je u nekoliko faza sufinanciran od strane Ministarstva turizma. Ima jednu zgodnu anegdotu ako imamo vremena. Dakle, Tonči kad je bio direktor inkubatora, imali smo tu ideju interpretacijski centar, išli smo to predstaviti u Ministarstvo turizma. I par godina nakon toga idemo predstaviti drugu fazu, a Tonči je bio u Ministarstvu turizma. Dakle, u jednom dijelu je radio kao naš dio, dio našeg tima, prezenter, a drugo je ocjenjivao. Tako da, uglavnom, suradnja je dobra i dosta je tu njegova ideja, a ja ovaj dio vezan za tvrđavu vodim, tako da smo se tu negdje bili pronašli. Nažalost, nije lako pronaći kvalitetne ljude i eto, žao mi je što on više nije tu. Dobro, jednog dana se možda i vrati, ali tada ću se vratiti u grad KLIS. Da. Garantiram. Vi ne brinete samo o živima, vodite računa i onima koji više nisu s nama. I isto tako, jedna lijepa priča, makoliko je tužna, ali je zapravo korisna priča, je priča o tome da je i Kliško groblje dobilo odnedavno i Mrtvačnicu. Je. Dakle, Mrtvačnica je priča koja traje desetljećima. Gdje su stanovnici KLIS-a tražili dajte napravite nam mrtvačnicu, da imamo, pa ima svako mjesto, pa ima svaka općina, pa ajmo i mi napraviti. Nezgodno je graditi nešto u KLIS-u, jer to su prilične strmine, prilično je zahtjevno i građevinski, a imovinsko-pravno je bilo jako komplicirano. Mi smo u proteklih 5 godina napravili novo groblje i sad otvorili mrtvačnicu, koju sad čeka tehnički pregled, pa onda počinjemo s radom i mislim da smo tu jednu priču zatvorili. Ali evo jedna informacija. Znači, u ovih 5 godina u samo Kliško groblje je uloženo oko 9 milijuna kuna. To ne bi bilo moguće da nije europskih fondova i da nismo za ostale projekte dobivali iz drugih sredstava. Ono što krećemo u ovoj godini je u suradnji s mjesnim odborima na području Zagore. Želimo odrediti lokacije budućih ispraćajnih mjesta u svakom naselju i čini mi se za Dugobabe da već imamo dozvolu i idemo se izgradnjom. Dakle, želim da svako naselje ima tu jednu svoju priču, jednu svoju ispraćajno mjesto koje će eto, ispratiti naše najmilije u onom trenutku kad odlaze. Vratimo se malo vedrim temama. Naime, ovakva općina kao što je vaša, koja je vrlo vitalna, sigurno da ima i vrlo dinamičan život kada su udruge u pitanju. Je. Da, udruge su naše blago, međutim sam koncept udruga i izmjene zakona o udrugama dovele su nas u jednu situaciju da moramo malo drugačije presložiti stvari. Evo, mislim da smo u zadnje vrijeme napravili dosta velik iskorak po pitanju samih udruga. Prvo što
Mi danas udruge financiramo otprilike sa 1.600.000 kuna, prije to bilo na razini 800.000 kuna. Drugo je što su sve udruge prihvatile naš koncept rada gdje se traži rad i rezultat. Dakle, sredstva nisu problem. Evo, povijesna postrojba Kliški uskoci, na primjer. Ona danas upravlja Kneževim dvorom. Gore kad dođete, vidjet ćete Kliške uskoke kako nude mogućnost reličarstva. Vidjet ćete mlade momke u uskočkoj odori kako objašnjavaju posjetiteljima Knežev dvor, kako im nude ove naočale za let oko tvrđave i svašta nešto. Dakle, upravljaju tim vrhunskim objektom i to općina Klis kroz donacije honorira. Isto tako, nogometni klub Uskok, evo, bio je na dnu županijske lige, danas je prvi u trećoj ligi Jug. I mislim da s udrugama možemo raditi još bolje. Kulturno-glazbeno društvo MOSO, na primjer, koje će ovo ljeto imati svoje programe na tvrđavi, koji su osvajači također niza nagrada u svojim kategorijama u Republici Hrvatskoj. Tako da svaka ta udruga ima svoju priču i mislim da ih u konačnici usmjeravamo u pravom smjeru na korist i općine Klis i njih. Jer sredstva nisu problem ako se ulažu u pravom smjeru. Naravno, uz udruge, vrlo je važno pitanje i socijalne osjetljivosti, dakle, socijalne komponente u vašem proračunu i radu vaše općine. Koliko o tome posvećujete pozornosti? Ja pretpostavljam da zapravo bi bili najsretniji kad socijalnih davanja možda ne bi bilo, jer bi svi dobro živjeli, ali nažalost, uvijek ta socijalna davanja moraju postojati. Kako se s tim nosite i kako skrbite o najpotrebnijima? Ma, skrbimo temeljem određenih zahtjeva, odluka, pravilnika, ali nije samo stvar socijalne komponente, nego taj socijalni dio je velik dio. Dakle, tu uključujem i vrtiće subvencije i subvencije javnog prijevoza. I ono što sad planiramo uvesti, a to me prilično intrigira, to je status majke odgajateljice. Naime, pričamo o demografiji u Republici Hrvatskoj kao o gorućem problemu. I mislim da bismo tim potezom mogli osigurati mnogobrojnim obiteljima bolji status i status majke odgajateljice nas ne bi toliko koštao. Mi smo za ovu godinu predvidjeli nekih 1.000.000 kuna. Raspisat ćemo uvjete, znači se točno tko može dobiti. Ićemo najprije sa obiteljima s petoro i više djece i želimo na ovaj način poslati poruku svima onima na višim razinama da bez ljudi nikakve ceste, nikakve zgrade, nikakvi projekti nama ne vrijede, da ako ne vratimo ljude, ako ne podignemo broj stanovnika Republike Hrvatske, sve ovo što radimo je za ništa. Kako surađujete sa susjedima, susjednim općinama, gradovima? Sami ste malo prije rekli da je zapravo i sama nagrada za ruralni turizam na neki način plod suradnje. Kako funkcionirate, dakle, u tim susjedskim odnosima? Odlično. Dakle, najprije sa gradom Splitom moram to svakako spomenuti, dakle, koji je nositelj ove urbane aglomeracije, koji ima toliko potencijala i koji nas sve skupa gura u pozitivnom smjeru. Imali smo i probleme oko prometa, imali smo i probleme oko fondova, ali smo ih rješavali zajedno. I ono što je super je, još jedna stvar koju smo možda zaboravili napomenuti, ukupna vrijednost same kanalizacije vodoopskrbe na području Klisa koja se planira početi graditi vrlo skoro je 35 milijuna kuna. To vodi vodovod i kanalizacija Split. I takva suradnja mora biti dobra. Sa Solinom imamo izvrsnu suradnju s Dugopoljem, sa svim okolnim općinama. Većinom su to do duše i stranačke kolege, ali unatoč tome mislim da možemo pronaći zajednički jezik. Recimo, mi smo sa još 4-5 općina u Lagu Zagora, lokalna akcijska grupa, gdje izvlačimo opet određena sredstva za manje projekte. Tako da sve to skupa ima smisla i mislim da ova suradnja može biti bolja, ali je već sada zaista dobro. Zaboravio sam vas možda pitati nešto što je ostalo tu negdje. Što je s poslovnim zonama? Nema ih. Imamo ih u prostornom planu. Međutim, ja sam postao načelnik 2013. godine usred one gospodarske krize. I još uvijek oko nas, od općine Muć, općine Dugopolje, pa i Solina, i Kaštela, i Splita, ima poslovnih zona koji imaju prilično prostora. Investirati značajna sredstva u poslovnu infrastrukturu, a nemate osnovne stvari za život stanovnika, nama nije bilo prihvatljivo i proteklih 5 godina.
Hoće li se to događati u budućnosti? Daj Bože. Naravno da niko nije protiv toga. Ali u proteklih 5 godina mi smo morali inzistirati na ovim projektima, dakle osnovne infrastrukture i revitalizacije naše baštine, povećanje prihoda, povećanje imovine, to nam je bio ključ. Tako da pojavljuju se sporadično investitori, dolaze i grade na području općine Klis, ali to su već poslovne zone koje žive već 20 godina u koje mi nismo investirali. Da, ali zapravo ono što je bitno je da postoje interes i da postoje ljudi koji žele. Tako. Koji žele ali ovo što smo pričali o inkubatoru, dakle mi smo 2014. donijeli strategiju razvoja općine Klis. I danas kad je vidim, nakon 5 godina, 90% tih stvari je odrađeno. Mi smo se tad odredili da nećemo ići u toliku investiciju poslovne zone. Jer to su desetci miliona kuna koje bi trebalo uložiti u osnovnu infrastrukturu, moleći Boga da neko tu dođe, da izabere baš Klis, a ne znam, Kukuzovac. Dobro, mnogi izaberu Klis, vi ste izabrali Klis i da. Osjećate se zadovoljni životom tu. Evo, načelnik ste općine, otac ste četvoro djece, volite balun, to je poznato. Dakle, može se i stvarati, i raditi, i imati i vremena za sebe. Pa da, to je sad malo, teška je to tema. Naime, nije to baš jednostavno kao što izvana izgleda. Nije četvoro djece, nije jednostavno Bogu, biti zdravo. Otac, je, evo sve u redu, ali nije jednostavno biti otac i kvalitetno provoditi vrijeme s njima i baviti se ovim poslom opet na kvalitetan način. Dakle, posao načelnika općine Klis, ako želite išta napraviti, vam traži 24 sata dnevno. Jer bez takve vrste rada nema ničega. A onda ne vidite djecu po 2-3 dana i onda se pitate čemu sve to, kome radite. Ne znam, Narodnu knjižnicu smo otvorili, meni je srce ogromno kad vidim svoju djecu da u njoj uzimaju knjige. Ali što mi to znači ako nemam vremena za njih? Tako da izvršne funkcije dosta iscrpljuju čovjeka i meni je, prilično sam umoran od toga. Volio bih da neko danas sutra me zamijeni i da nastavi vući ovim tempom, a da ja budem negdje drugdje. Dobro, ali isto se igrate dobro na balun. A balun je dobre, i pitanje zdravlja i pitanje ja dobre svega. Kritike. Je. Ma dobro, balun dođe kao, ja se time bavim cijeli život i to je moja ljubav i druga ljubav, ipak je prva su djeca, žena, Klis, pa onda možemo staviti balun. Ali dobro, čujem ja da i Glavina zaigra sad kad dođe, ovo malo kad dođe iz Zagreba, kako ne. Ga se prištedi. Pa ima nas dosta i općinski vijećnik, evo igrali smo neki dan jednu ligu, igramo, već smo mi u veteranima, poslije 35 godina dolaze veterani, onda smo igramo te veteranske lige, ali to je dobar nekakav ispušni ventil i psihofizički, rekao bih, i mislim da nam to svima godi. Ja vam se zahvaljam na ovom razgovoru i naravno veselim se daljem druženju i najavit ću i da ćemo se družiti i kroz kroniku općine Klis. Da, to je evo ekskluziva. Mi ulažemo u tu promociju tvrđave Klis. Međutim, kako smo velika općina, često stanovnici s jednog dijela općine ne znaju što se događa na drugom kraju. Prometno su nepovezani, ne tjera ih ništa u te druge krajeve i mislim da je dobra priča s TV Jadranom početi kroniku općine Klis, dakle jednu desetominutnu emisiju na mjesečnoj razini koja će onda pokazati i ono što mi radimo, ali ne samo to, nego kako ljudi tu žive. Mislim da je to jedna priča koja će nam ostaviti dosta onoga u arhivu da jednom buduće generacije vide što smo mi u ovom vremenu radili, što smo izgradili, što nismo dobro radili, ali da evo, pronađemo svi nekako sebe unutar toga. Ja vam se zahvaljujem na ovom razgovoru i naravno veselim svim druženjima, a i tu i tamo ponekad da se zaigra na balu. Mislim da bi to bilo najljepše od svega. Još jedan put hvala lijepo. Poštovani gledatelji, gledali ste još jedno izdanje emisije Poteštač. Gledajte nas iduće nedjelje. Do tada lijep pozdrav, do gledanja i ostanite uz program Televizije Jadran.